Ana Brnardić. Kuća u Majamisburgu. Cijele noći kukurikanje zrikavaca. Nebo se savija oko zemlje. Bog je familijaran i srdačno tapše svoje goste. Krijesnice svijetle 120 vata. S Julijinog balkona promatram životinje. Ljudi ovdje ne žive. Ne žive ni u kućama, ni u neboderima. Spavaju u inicijalima tvrtke, a zatim od stresa silaze u zemlju, gdje beru izvrnute plodove s telegrafskih žica.